Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Evo što vam za danas izdvajamo. Hrvatska slavi Dan državnosti. Što gosti misle o dubrovačkim restoranima? Dubrovački primorski svatovi osvojili glavnu nagradu. Diljem Hrvatske, pa tako i naše županije, danas se slavi Dan državnosti. Ovaj dan se obilježava u spomen na 25. lipnja 1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske i tako je proglasio neovisnom državom. Radi se o jednom od najznačajnijih hrvatskih povijesnih događaja kada je u okruženju velikosrpskih prijetnji, ali i u tom trenutku neprevelikoj potpori svjetske diplomacije, Hrvatski sabor proglasio Republiku Hrvatsku, dotad u sastavu socijalističke Jugoslavije, suverenom i samostalnom državom. Tim činom Hrvatska je pokrenula postupak razdruživanja od drugih jugoslavenskih republika i zatražila međunarodno priznanje. Do 2001. godine Dan državnosti slavio se 30. svibnja u spomen na konstituiranje prvog višestranačkog sabora. Mnogi ugostitelji kao znaku svoje kvalitete ističu razne nagrade, no zapravo je jedina prava ocjena ona gostiju. Stoga smo provjerili kako su gradski restorani rangirani na najcjenjenijem svjetskom portalu te vrste TripAdvisoru. Nekoć su gosti u restorane ulazili ako bi na njihovim vratima bile izvješene razne nagrade ili naljepnice sa preporukom turoperatora. S dolaskom interneta najvažnija preporuka postala je ona drugih gostiju. TripAdvisor mi je bio od pomoći na svim mojim putovanjima. Stvarno se pouzdam u njega i procjene drugih putnika. Odličan je. Tako danas turisti najviše cijene portal TripAdvisor gdje se mogu naći i gradski restorani. Pa tako ispada da turisti najviše cijene restoran Vila Ruža na Kalamuti, dok je drugo mjesto u konkurenciji njih 208 zauzeo Dvino vinski bar. Timski rad, sve u tome. Znači, normalan iskren pristup prema gostima, nasmijanost i nasa vesela raspoloženost, ja mi za to ljude najviše privuče i privlači i iznova se vraćaju, naravno. Svake godine, iako i kad se vrate u Dubrovnik, obavezno su naši stalni gosti ovdje. No dovoljan je tek jedan nezadovoljan gost da se ocjena naglo sroza. Stoga je ovaj vid promocije od velikog značaja i za vlasnicu treće rangiranog restorana u gradu. Svi stranci koji putuju svijetom da se informiraju većinom na TripAdvisoru, to je postalo tako moderno i veliki hit da je nama kao vlasnicima bitan TripAdvisor. Gosti dobro znaju što traže od restorana koje posjećuju, pa su im tako kvalitete i dobra preporuka uvijek na prvom mjestu kad se negdje odluče otputovati. Pogledali smo na TripAdvisoru prije nego što smo došli i vidjeli smo da ga preporučuju. Htjeli smo probati neka vina, a izgleda da imaju jako lijep izbor i jako smo zadovoljni što smo došli. Dat ćemo dobar osvrt. Ljudi vole znati nekoga drugog koji je imao iskustva i koji je stvarno svojim vlastitim prisustvom u određenom i apartmanu i u hotelu i u vili i u restoranu i na mjestu doživio nekakav posebni doživljaj i to prenose jedni drugima. TripAdvisor je tako jedan od načina kako biti u trendu i truditi se biti na samom vrhu međunarodne konkurencije, pa makar ona bila i virtualna. Za uzvrat se na njemu može naći iskren osvrt koji mnogima znači razliku između izbora mjesta za jesti. Prometna izoliranost hrvatskog juga za sada bi se trebala riješiti trajektnom vezom. Ako ne letite, a želite cestom doputovati do Dubrovnika i pritom izbjeći gužve na granici, jedino vam preostaje trajektna linija na relaciji Ploče-Trpanj. No ostaje za vidjeti hoće li tim putem gužve biti manje za 5 dana kada Hrvatska službeno uđe u Europsku uniju. Usluga je fantastična uvijek bila, ali smatram da će sada biti više gužve zbog ovoga, koliko ja znam, najavljenog kamionskog prometa preko Pelješca ka Dubrovnik. Pretpostavljam da će tako biti. Biće strašna gužva zato što ovdje je usko grlo. Tako će se od 1. srpnja prijevoz posebnih roba morati odvijati na trajektnoj relaciji Ploče-Trpanj, jer njih više neće biti moguće prevesti preko graničnih prijelaza u Kleku i Zaton Dolima. Već su počeli najave za ta kamione i koliko sam dobio obavijest od šefa agencije da je bilo i nekih predbilježbi za ovu sezonu koju ljudi se žele unaprijed osigurati da ne budu imali problema kad bude špica sezone. I tako u uvjetima primjene šengenskog režima morski put između doline Neretve i poluotoka Pelješca će se intenzivnije koristiti kako bi se barem jednim dijelom riješila prometna izoliranost krajnjeg juga. Ja sam već ovdje bio skoro pa 20 godina kapetan na ovoj liniji i sad kad su veći brodovi prelazili, ja sam s malim brodom pošao naprijed. Sad sam momentalno u Makarskoj, ali sigurno da će biti promet već
već je i danas veći. Linija između Trpnje i Ploča tako bi trebala preuzeti teretni promet od prosječno 940 kamiona i drugih dostavnih vozila. Ja mislim da će nama najveći problem biti na Pelješcu jer je usko grlo. Ne znam zašto se to nije nešto napravilo, ali svakako bi trebalo napraviti nešto. Promet će se tako odvijati novim trajektima koje Jadrolinija nabavlja u sklopu redovite obnove flote. No na kraju sve to tek ističe činjenicu kako su od 1. srpnja Dubrovnik i regije izdvojeni otok na karti Europske unije. Osim Dana državnosti, danas se slavi i Međunarodni dan pomoraca. Ovogodišnja tema je Lica mora, koja ima za cilj osvješćivanje javnosti o humanom licu brodarstva te na sve ono što čine pomorci u plovidbi i opskrbi. Dan je to kojim se priznaje nemjerljiv doprinos pomoraca međunarodnoj trgovini i svjetskoj ekonomiji, za što često plaćaju visoku cijenu i njihove obitelji. Ovaj dan daje mogućnost da se zahvali populaciji od 1,5 milijuna pomoraca za njihov jedinstveni i prečesto neprimjećeni doprinos ljudima u svijetu, ali i ukaže na probleme poput piratstva s kojima se oni susreću na svjetskim morima. U povodu Međunarodnog dana borbe protiv zloupotrebe droga i nezakonitog prometa drogama koji se obilježava 26. lipnja, policija je najavila pojačani nadzor vozača. Tako će se prema obavijesti iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske na našem području večeras i sutra navečer provesti preventivno-represivne akcije pojačanog nadzora vozača koji upravljaju vozilom pod utjecajem droga i alkohola. Naime, Ministarstvo unutarnjih poslova u suradnji s Uredom za suzbijanje zlouporabe droga uključit će se u obilježavanje tog međunarodnog dana kroz pojačane aktivnosti usmjerene na sigurnost cestovnog prometa, u okviru kojih će se poseban naglasak staviti na prevenciju vožnje pod utjecajem droga, stoji u obavijesti iz naše policijske uprave. Prijatelji, poznanici i prijevozna sredstva, naziv je izložbe Mare Bratoš sinoć otvorene u Galeriji Otok. Na prvi pogled, sinoć prikazani portreti prijatelja, poznanika i prijevoznih sredstava Mare Bratoš upućuju na određene bliske neraskidive veze. Ipak, takvo tumačenje moglo bi samo zbuniti nenamjernog gledaoca pred okupljenom serijom fotografija. Unatrag 3 godine sam htjela početi snimati portrete svojih prijatelja i bilo mi je dosadno snimati čiste portrete. Htjela sam uvesti neku dinamiku na fotografije, a onda mi je ta knjiga Zeni i održavanje motocikla pješci ga pala na pamet kao asocijacija na prijevozna sredstva koja bi se mogla povezati s tim likovima i odlučila sam svakoga snimiti s nekim prijevoznim sredstvom. Fotografije su to koje znatno toga otkrivaju o autoričinom fotografskom senzibilitetu, ponešto o portretiranim akterima, znancima i prijateljima, sasvim usputno i o samim prijevoznim sredstvima. Oni nisu u doslovnoj vezi sa modelima. Dakle, to nije najdraži objekt modelu, nego je prijevozno sredstvo samo u svrhu likovne ekspresije fotografije. Tako da vidimo, ne znam, da tu tramvaj ide iza Borisa Vujčića, vidimo, ne znam, Dubravku Vrgoč sa biciklom. Dakle, oni rade fotku neku simpatičnu vrstu dinamike. Komentar na Marinu izložbu nisu se usrućavali dati niti stručnjaci iz iste branše. Ja pola od ovih slika, vjerojatno, kad bi ja birao slike za svoju izložbu, ne bi nikad stavio, jer su neoštere, raste dinjak iz glave. Ja takve slike jednostavno ne bih pokazao nikom, ali ja nisam umjetnik, ja sam samo fotoreporter. Izložbu sam pogledao, spada u domen suvremene hrvatske fotografije, znači u pitanje je određeni eksperiment. Naginje ka lomografiji, znači fotografije su dosta onako nepospremljene, nisu ni portreti, a nisu ni okoliš, tako da ostavlja puno prostora i dilema, a istovremeno i puno višeslojnog iščitavanja. Ipak nisu svi Marini prijatelji i poznanici mogli stati u skučen prostor Galerije Otok u Art Radionici Lazareti, stoga je na izložbi otvorenoj do 7. srpnja prikazano njih tek 10. U sklopu La Petit festivala sinoć je održana svjetska premijera engleskog prijevoda knjige Život nakon Anne Frank. Autorica knjige Život nakon Anne Frank, pokojna Berta Mayer, inače židovka, preživjela je užase koncentracijskog logora Bergen-Belsen. Ona i njezina obitelj bili su bliski prijatelji s obitelji Anne Frank u Amsterdamu. Berta i Anna ponovno su se sastale nedugo prije njezine smrti u horror logoru. Knjiga govori kakav bi bio život Anne Frank da je ostala živa i možda bi pošla istim putem kao Berta Mayer i možda bi postala čuvena novinarka iz Pastelice, baš kao ona. A to je da oni su se sreli malo prije smrti Anne Frank u
Bergen Basin u koncentracijskom kampu i tu joj da bi je, jer Ana Frank je bila malo starija od nje, da bi smirivala, ona je pričala bajke. I upravo smo sinoć čuli jednu od priča Ane Frank koja je predstavljena u Bertinoj knjizi prevedenoj na engleski jezik samo za La Petit Festival, a koju je predstavio njezin muž, inače svjetski poznati astrolog Gary Goldschneider. Ova knjiga mogla bi biti inspiracija za sve one ljude koji su prošli slično iskustvo. Knjiga nije Bertin triumf jer je njezina trauma pratila tijekom cijelog života. Budila je noću, stvarala blokade, jedva da je mogla pisati, no ja sam ju uvijek ohrabrivao da piše knjigu. Berta, inače nizozemska novinarka, u knjizi je predočila traumatična iskustva svojeg djetinjstva. Za Bertu je pišući knjigu bilo jako teško vratiti se nazad u svoje djetinjstvo. Bilo je to užasno iskustvo u mnogo čemu, ali jedan duhovan put jer je doživjela nešto što mnogi drugi ljudi nisu u tom užasnom logoru Bergen-Belsen. Uz Goldschneiderovu kompoziciju koju je skladao za dokumentarni film Ani Frank, sinoćni posjetitelji tako su imali prilike zaviriti iza čeličnih zavjesa tog logora u ranjeju čiju pisani tekst nedavno preminule Berte Mayer. Dubrovački primorski svatovi osvojili su glavnu nagradu na festivalu starih svadbenih običaja. Naime, u Pirovcu je održan peti festival naziva Oj divojko, diži se iz dvora, posvećen očuvanju starih svadbenih običaja. Tom manifestacijom njeni organizatori žele predstaviti posjetiteljima ljepotu i vrijednost tradicije, kao i prezentirati svadbene običaje Lijepe naše te običaje hrvatskih manjina iz inozemstva. Festival je bio natjecateljskog karaktera, a u konkurenciji folklornih društava iz Hrvatske i Slovenije upravo su naši folkloraši iz Gornjih Sela kući ponijeli glavnu nagradu za najmladence. Iste udruge javili su kako im je ova nagrada samo poticaj za još bolji i uspješniji rad u budućnosti, kao i promoviranje kraja iz kojeg dolaze i samog grada Dubrovnika. Novi izbornik reprezentacije Australije, Elvis Fatović, doveo svoju mladu momčad na pripreme u Dubrovnik. Kondicijski, taktički ili šuterski treninzi na jugovom bazenu nisu novost, no sada se na takav način rada tu navikavaju i vaterpolisti Australije. Treniramo stvarno puno i uzbuđen sam. Imamo hrpu novih igrača, ali i onih iskusnih u momčadi i svašta se može dogoditi. Tek se razvijamo kao tim, pa se nadam da će ispasti dobro. A kako bi se što bolje pripremili za nove izazove, u Dubrovnik ih je doveo novi izbornik Elvis Fatović. Normalno, oni sigurno nemaju to iskustvo i kvalitetu kako imaju naši igrači, to je isto sigurno velika razlika. Međutim, u nekom dužem periodu sa nekakvom sistematizacijom koju bi malo promijenio tamo, mislim da se u nekoj kraćoj budućnosti da se može ovaj sport podignuti na veći nivo. Pa tako, ovi igrači tamo dolje još uvijek imaju status sportaša amatera, a odlazak na velika natjecanja financiraju dijelom i sami, barem dok se ne promijeni status vaterpola. Nadam se da će vaterpolo postati profesionalan sport u Australiji. Mislim da imamo još dug put za prijeći do toga, ali s dolaskom Elvisa na čelo reprezentacije nadam se da će se neke stvari kod nas promijeniti. Za uzvrat bi bolja promocija ovog sporta mogla dosta pridonijeti promjeni njegovog statusa kod nas. Prvi korak na tom putu nadolazeće je svjetsko prvenstvo, no ovu mladu momčad tek očekuju prvi pripremni mečevi protiv iskusnih europskih ekipa. Sad u ovom trenutku naš prvi cilj je Rio. Mi ćemo sigurno u Barceloni pokušati napraviti što bolje možemo, ali ovo je ekipa sa 8 novih mladih igrača i sigurno će ih biti u budućnosti još priključeno i polako se i oni trebaju adaptirati na mene, ali ovaj prvi dojmovi su više nego dobri. Tako su pripreme u Dubrovniku pod budnim okom Elvisa i kondicijskog trenera Dejana Kontića tek početak jednog dugog procesa. Elvisovo iskustvo i znanje su ogromni. Uči nas nove stvari u vodi kao i tjera na veći rad nogu, na što baš i nismo naviknuli. Mislim da će nam sve to jako pomoći u Riju. A olimpijske igre u Brazilu trebale bi biti početak jedne nove ere australskog vaterpola. No do Rija Elvisa i njegove morske pse očekuje još dug put i puno napornih treninga. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i uglavnom suho vrijeme. Puhat će umjerena do jaka bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura bit će od 14 do 19, a najviša dnevna između 24 i 29 stupnjeva Celzijusovih. Prema posljednjim informacijama, temperatura mora iznosila je 24 stupnja Celzijusova. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za ovaj put. Do sutra, lijep pozdrav!